Voljeni kamen Čudesna je ljubav, koja je u nama prema rodnom zavičaju, pa makar bio i najsiromašniji. Sred beskrajnih svjetova, pored mnogih galaksija i zvijezdanih staza, providnost je za nas odabrala poseban kutak. Kolijevku, kojoj smo ani dragi kraj, kojega smo prvog ugledali, kojemu smo se smiješili i zavoljeli ga, još u krilu majčinu koji put se pred nama stere samo goli kamenjar ali on je ispunjen našim duhom i osjećajima srca on je za nas sveto tlo i drag nam je svaki kamen bogata svaka međa zemlje mirisan svaki njezin cvijet i kamen bi bio oivičen žbunjem ili manjim stablima kakvog jasena kao da ga i sama zemlja želi zaštititi i pružiti mu nešto svježine. Da ne bude sam i ogoljen na suncu ili izložen udarima vjetra. Dragi moj, sivi kamen, trajno živi u srcu.